Ide malo narodna priča pred kraj CD-a i još ta priča Cija, halo centralni pa odjava. Dakle, nešto lijepo, onako starinski lijepo, našim starima je bilo sasvim normalno. Dakle, Bošnjak obnovio, dotjerao crkvu. Hasan Ahmetlić i braća pomogli su obnovu crkve Svetog Petra i Pavla u Tešnju, a donirajući dio zemljišta katoličkom groblju nedaleko od Jelaha. Do juče tako normalno, a danas tako čudno, ali lijepo. Ovo je crkva Svetog Petra i Pavla izgrađena 1898. godine, a nalazi se u Tešnju. Za njeno posljednje renoviranje novac je donirao Hasan Ahmetlić. Iako u Tešnju nema mnogo hrvatskih porodica, kako su nam rekli, susjedi se ipak pomažu koliko mogu. Jer sve se može kad se vrijedne ruke slože, nebitno da li su one bošnjačke, hrvatske ili srpske. Šetajući gradom, Hasan je primijetio kako sve kuće i zgrade oko crkve imaju lijepe fasade. Iako je crkva Svetog Petra i Pavla potpuno obnovljena 2002. godine, fasada je vremenom izblijedjela. To nije mogao gledati, te je u dogovoru sa župnikom župe Jelah odlučio pomoći oko njenog uređenja. Na području općine Tešanj ne gledamo u tu, nije bitno, radi se džamije, putevi, struja, voda. Pomažu Hrvati koliko mogu, pomažu Muslimani, Bošnjaci, odnosno koliko mogu. Jedan normalan, dobar suživot na području općine, odnosno općine Tešanj, da u toku, u onom periodu, ratnom periodu, nije bilo nekih trzavica, sukoba, zahvaljujući obostranom razumijevanju. U Tešnju živi oko 40 hrvatskih porodica koje se druže preko crkve. Jedna od njih je i Angela Rajkovača. Budući da je živjela u Njemačkoj i poznaje njemački jezik, ponuđen joj je posao u tešanskoj firmi, te je 97. godine odlučila da se vrati u mjesto gdje je i rođena. Iole, ako čovjek može naći posao, najljepši živjeti u svom mjestu, tamo gdje se rođa. Ja sam se vodila tom idejom, mislim da nisam pogriješila u život, pogotovo što je Tešanj jedna kulturna sredina gdje se tu događa razno razne stvari. Nepune tri godine Ilija Marinović je župnik župe Jelah, kojoj pripada i crkva u Tešnju. No, kako čujemo svojih župljana, da je dosta dobri su odnosi. Ovdje možda je prednost i ta što na sreću nije bilo međunacionalnih sukoba za vrijeme rata, što je dodatna jedna pozitivna slika ovom odnosu koji danas evo ovdje Tešanj živi. O suživotu su rekli. Svać je da narod zlatan, nebitno koji je. Da ima života u Bosni. Suživot je relativno dobar. Trudimo se da se pomažemo jedni između drugi. Malo narodu treba da života ima. Zajedničko življenje doprinijelo je upravo da jedan musliman nama renovira komplet crkvu, znači fasadu, inače pomažu nam u bilo kojim akcijama, jer je naša zajednica vrlo mala i mi nemamo mogućnosti da isfinansiramo sve to sami i uvijek su oni tu da nam pomažu. Hasan je nedavno, kako kaže, uvakufio i dio zemljišta katoličkom groblju župe Ante Padovanskog, nedaleko od Jelaha, za koje kaže: male stvari nekad čine velika djela. Složili su se da se u Bosni i Hercegovini može u zajedništvu živjeti lijepo, a Tešanj je još jedan grad u kome crkveno zvono nikada nije smetalo glasu muezina.